Dragi Branko, dobrodošao još jednom kod sebe u MedILS, kod tebe. Ova priča naša je počela negdje prije 16 godina, čini mi se. Je li tako? Jednog dana moj ured savjetnika premijera za znanost u Zagrebu ušao je jedan žustri gospodin sa mornarskom kapicom i ukratko došao reći da je oduševljen sa projektom ovog instituta koji još nije bio ni počeo i da ako ikako može biti od pomoći savjeta, od pomoći, da je on tu za pomoć. Mi se prije nismo vidjeli. Ja sam bio impresioniran jako da neko odjednom dijeli jedan san koji je kod mene trajao 20 godina prethodno i od tad mi negdje mi smo ipak negdje sanjari. Branko je sigurno sanjao kreativno o evoluciji nečeg što nije postojalo, a to je orbiko. I stvorio je nešto što mi znanstvenici ne radimo. Mi znanstvenici tražimo da shvatimo ono što postoji, a mi ne razumijemo ili nismo vidjeli. Kako smo oboje sigurno strasni sanjari, to je bilo dovoljno da se mi preklopimo i od tad, i pogotovo od kad je Branko preuzeo predsjedništvo našeg upravnog vijeća, institut se je učvrstio, jer Branko je čvrst i sve što radi je tako solidno i čvrsto, a ja idem u rizike. Ja mogu lako slomiti nogu. Branko je tu čvršći i tu svoju čvrstinu, svog iskustva nam je poklonio u savjetništvu kao predsjednik upravnog vijeća. Ja sam mu jako, jako, jako zahvalan. I nadam se da će vrlo uskoro, ponavljam, Branko biti ponosan na sve ono što nam je svoje vrijeme, svoje iskustvo, intelekt, svoju energiju. Vrijeme i energija su i u fizici i u životu glavna stvar. I eto, ovo je prilika da zahvalim. Ja se nadam da će se to dogoditi, da ću biti ponosan, ali ja sam već ponosan. Ja sam pratio Mirov rad već dugo vremena. I ja vjerujem u ono što on ostvaruje. Ja vjerujem da će on ljudski život produžiti. Pa hoće to biti 20% ili 30%. Ali sam ja uvjeren da će ta zamisao Mirova osvježiti ovaj nesretni život koji ga mi gdje imamo. Tako je. Pogotovo, ja dragi Branko. Zahvaljujem. Ba divno. Pogotovo, ja sam opsjednut s tim da nam život koji je već tako ograničen, neka on bude ograničen i bit će ograničen, ali barem da ga očistimo od patnje, da živimo svi kao naša braća i sestre, stogodišnjaci, koji su negdje malo različiti od nas, a imaju sreću ne samo da duže žive, to je možda sekundarno, nego da žive zdravi, da oni ne uzimaju lijekove sa 90-95 godina, ne uzimlju tipično ni jedan lijek. A nisu druga vrsta, oni su samo druge individue. I tako nije teško za jednog biologa zamisliti da mi svi možemo profitirati od kapaciteta našeg gena, našeg genoma, vrlo, vrlo slično, a to bi značilo eliminirati ove teške bolesti iz našeg života, kao što su grozne, teške, stvarno grozne bolesti infektivne bile eliminirane vakciniranjem i antibioticima. Jer još u 19. stoljeću u kojoj su moji baba i djeda rođeni,
umriti od raka ili Alzheimera je bio luksus, jer je tuberkuloza, sifilis, hara, to su strašne bolesti. Da. Dakle, nije to bezvezni san. Ostvario se san da, evo, ovako jedna relativno blaga bolest kao što je COVID, da nas uspaničari. To se uopće ne uspoređuje sa kugom, kolerom i sifilisom i tuberkulozom. Uopće se, nema nikakve usporedbe. E, pa nije valjda toliko nezamislivo, a pogotovo zahvaljujući radu ovdje od zadnjih 10-12 godina, da se i ove takozvane kronične bolesti, maligne i degenerativne, isto mogu isključiti iz našeg života. Eto, to je taj san. Vjerujem u tvoj mir, san. Ja vjerujem i pomoći te koliko god budem mogao ti pomoći. Hvala puno, dragi Branka, i hvala na prijateljstvu. U ime svih nas koji želimo živjeti duže. Ja, tako je. Divota.